Generalno možete koristiti 500 grama bilo kojeg brašna. Ja sam kombinirao 100 grama kukuruznog i 400 grama glatkog brašna, negdje se kaže meko brašno. Deset grama soli, prašak za pecivo, standardni paketić, svježe mljeveni papar, minimum 50 grama čvaraka. Mislim, stavio bi ja i više, barem 100 grama, ali naravno da su ovi moji sve pojeli. Umjesto čvaraka, ako ih nemate ili ne volite, možete sitno nasjeckati malo slanine ili pancete. ...500 grama svježeg masnog kravljeg sira, negdje se kaže mladi sir. Jedno cijelo jaje i jedan žumanjak. ...75 grama masti ili 125 grama maslaca. Ovaj bjelanjak spremiti jer će vam trebati kasnije. Dodati polovicu suhih sastojaka, pa istresti preostale suhe sastojke. Ako ste napravili sve kao i ja u video receptu, trebali bi dobiti oko 1,2 kg tijesta. Spremiti u hladnjak 20 minuta, može i dulje. Debljina je oko 1 cm. Nepravilni oblici su svima u stvari najinteresantniji i prvi se pojedu. Onaj bjelanjak koji ste sačuvali, krupna sol. Peći 25 minuta na 200 stupnjeva sa uključenim gornjim i donjim grijačem. Ako ćete peći sa uključenim ventilatorom na vrući zrak, u tom slučaju peći na 180 stupnjeva, također 25 minuta. One nepravilne oblike peći koju minutu kraće. Ispod svakog mog videa pisani recept, popis sastojaka, postupak, savjeti i preporuke za razne slične recepte. Zaista razne vrste pogačica, kram pogačica ili čvarkuša, pizza pogačica, griz pogačica, brzih pogačica od sira, sa tikvicom, krekeri, zafrkanci i slične izvedenice koje ne oduzimaju puno vremena, a odličnog su okusa.